Žestoki zvuk protresao je mali pogon Tvornice kulture. The Sex Pistols Experience, najpoznatiji svjetski tribut band legendarnih punkera, nastupio je na večeri Sid Lives, odnosno Sid Živi, te tako obilježio 35. godišnicu smrti jedne od najutjecajnijih ličnosti moderne glazbene povijesti. Mladi poklonici originalne postave benda dobro znaju zašto im se Pistolsi sviđaju. Zato kad iskazuju buntovništvo, zato kad su, imaju predobru glazbu, zato kad predobro su se oblačili. Ne? A oni malo stariji sa sobom su doveli i čitavu obitelj na malo glazbene edukacije. Ja sam slušao stalno takvu glazbu, a one su to slušale sa mnom. Ima prilike da vide kako je to izgledalo u originalu. Postoje ona parola poznata, jednom punker, zauvijek punker. Sid više si dalje inspirira brojne glazbenike, a o njegovu se turbulentnom životu, ubojstvu djevojke i predoziranju i danas raspravlja. Zvuk Pistolsa ostavio je traga i na hrvatskoj glazbi, no panka je, misli naš poznati pjevač, ipak premalo. Svaka čast, ono, došli su Hrvatsku, ali koliko mi to volimo, dokazuje i ovo što je večeras u malom pogonu, a trebalo bi biti u velikom pogonu. Svjetski mediji The Sex Pistols Experience svrstali su među najbolje cover bendove. Ipak dečki su svjesni da put nije lak. Usually they can be skeptical, they don't know what to think at first. Publika je isprva skeptična i ne znaju što bi mislili o našoj glazbi, ali s vremena nam raste reputacija, svi mogu vidjeti da smo jako dobri, ili možda ne, ali uglavnom promjene mišljenje. Hrvatska ih je publika, sudeći po viđenom, izvrsno prihvatila. Prilika za druženje, nezaobilazno poganje i potpuno otpuštanje kočnica.